Glavni dio turističke sezone koji je već iza nas na području općine Fažana bio je gotovo na istoj razini kao prošle godine, koja je bila jedna od najuspješnijih. Trenutno smo u minusu 3% što se tiče noćenja u odnosu na prošlu godinu. Međutim, daje nam nekako nadu to što je osmi mjesec bolji nego prošle godine, premda isto bio izuzetan. I nekako se nadamo da u slučaju da bude lijepo vrijeme u devetom mjesecu, da ćemo i taj minus još više smanjiti. Jednim dijelom minus je bio planiran, zato što su neki dizali kategoriju svojih objekata. Jedan od većih turističkih subjekata digao je cijene, promijenio je tržište i njihova financijska situacija je svakako bolja, premda ima nešto malo manje noćenja. Posebno nas veseli što privatni smještaj u plusu u kontinuitetu i što je taj plus u stvari dosegnut na razini istog broja kreveta i kapaciteta kao i prošle godine, što znači da je došlo do boljeg punjenja, a on je rezultat svakako ulaganja iznajmljivača privatnog smještaja i dizanja njihove kvalitete. Tradicionalno najbrojniji su Nijemci, a ove sezone bilježi se i značajan porast talijanskih gostiju od 15%, koji su, kao što je poznato, dobri potrošači. Kao destinacija obiteljskog turizma, općina Fažana sve je privlačnija stranim, ali i domaćim gostima, i to u prvom redu zbog svojih prirodnih ljepota, uređenih plaža i šetnica, gastronomije te dodatnih sadržaja koji su sve raznovrsni. Prema riječima direktorice turističke zajednice, dobre su najave i za posezonu. Deveti mjesec, zašto smatramo da postoji dobra baza da još bude više noćenja? Zato što smo organizirali u stvari nove manifestacije koje su i sportskog karaktera i kulturnog karaktera, što je nekako i primjereno pred i po sezoni. I tako da smatramo da u stvari u devetom mjesecu bismo mogli postići u stvari ne samo dostići prošlogodišnje brojke, već ostvariti nešto više noćenja i time smanjiti minus. U Fažanskoj turističkoj zajednici vjeruju da će i ove godine ostvariti onih rekordnih milijun noćenja, što je na području općine Fažana po prvi puta ostvareno 2017.